Hvaljen Isuse Marija, poštovani gledatelji. Vjeroučenici osnovnih i srednjih škola pod vodstvom svojih vjeroučitelja svake godine pokazuju svoje znanje i zajedništvo na natjecanju iz vjeronauka, vjeronaučnoj olimpijadi. Večeras u emisiji Izdvojeno predstavljamo državne prvake ovogodišnje vjeronaučne olimpijade u kategoriji osnovnih škola. Ekipu osnovne škole Antuna Augustinčića iz Zaprešića. U studiju pozdravljam vjeroučitelja i mentora Zlatnih olimpijki, gospodina Iliju Nikolića. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Hvala na pozivu i pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Tijekom emisije imat ćemo prilike čuti i Zlatne olimpijke. Gospodine Nikoliću, na samom početku da vas pitam kako se osjećate evo, nakon uspješne pobjede? Pa prije svega radostan i zahvalan u svome srcu, dragome Bogu, što nam je podario evo, takve prekrasne olimpijke, kao što ste ih i nazvali, zlatnim. Uistinu, djevojke su bile marljive, vrijedne. Uvijek kažem da je tu bio i Božji prst. Tu je bilo jako puno i drugih kvalitetnih ekipa. Razlika između prve tri je tako mala. To znači, evo, mi smo, možemo reći, ono, sportskim rječnikom rečeno, za jednu stotinku možda bili malo ispred, ali svi ovi drugi koji su se natjecali, uistinu i njima iskrene čestitke. Iako moramo reći da je ovo za vas druga pobjeda na državnom natjecanju iz vjeronauka. Točno, 2018. godine evo, imao sam evo, tu milost po prvi puta da smo evo, donijeli prvo mjesto iz vjeronauka našoj školi Antuna Augustinčića u Zaprešiću, u našoj župi Svetoga Petra Apostola, odakle zapravo i dolazimo. Tako da, evo, lijepo je to i ponoviti. Što je obilježilo ovu vjeronaučnu olimpijadu? Pa ova vjeronaučna olimpijada zaista je bila drugačija, u drugačijem formatu. Evo, znamo svi zbog ove situacije, zbog pandemije COVID-19, da nije se mogla odvijati onim normalnim, uobičajenim načinom. Tako da su ta natjecanja uglavnom bila u našim školama. Međutim, evo mi ovdje u Zagrebačkoj nadbiskupiji imali smo međužupanijsko natjecanje gdje smo se, evo, zahvaljujući i našem uredu iz vjeronauka, ipak smo održali taj dio natjecanja u Zagrebu, tako da smo se, evo, kao ekipe vidjeli, mentori. Ovim putem i zahvaljujem sestri Valentini i cijelom uredu što su organizirali. Tako da je to sve bilo malo drugačije. Nije se osjetila taj natjecateljski duh. Se nije mogao, kao primjerice, kad idemo i gostujemo u neku drugu školu, pa onda bude taj svečani prijem, doček, ravnatelji, svećenik ili biskup gdje pozdravi. To je, nažalost, izostalo. Ali evo, mi smo se prilagodili ovoj situaciji, tako da smo, evo, hvala Bogu, uspjeli i ovu vjeronaučnu olimpijadu privesti kraju. Evo, idemo poslušati što kažu naše zlatne olimpijke, državne prvakinje, kako je bilo osvojiti prvo mjesto u državi na natjecanju iz vjeronauka. Pogledajmo prilog koji je priredio kolega Gabriel Orečić. Ja sam Ana Vuković, idem u 7. razred. Najdraži blaženik mi je blaženi Alojzije Stepinac. Ja sam Pala Jakešević, idem u 8. razred i najdraži mi je prorok Jona. Ja sam Laura Leutar, idem u 7. razred i najdraži mi je blaženi Karol Akutis. Zovem se Eva Bogadi, idem u 6. razred i najdraži svetac mi je Sveti Josip. Pripreme za vjeronaučnu olimpijadu bile su duge i teške, ali se sav trud koji su ove djevojke uložile višestruko isplatio. Osim što su osvojile prvo mjesto i naučile toliko novih stvari, dio naučenog gradiva zasigurno će čuvati u svojim srcima. Laura, ti si kapetanica i vođa ovoga pobjedničkog tima. Na koji ste način učile i pripremale se za natjecanje?
Pa često smo pisale testove, pa smo to zajedno provjeravale, tražile smo svoje pogreške i poslije smo ispitivale jedne druge tako svoje pogreške i tuđe pogreške. Preko poziva smo učile isto tako, ispitivale smo se, radile smo prezentacije s pitanjima i eto, mislim da smo dosta, na dosta načina učile. A što ti se iz svega naučenog najviše urezalo u srce i u pamćenje? Pa nekako mi se najviše od svega toga svidio prorok Ezekijel, jer eto, on je bio glasnik nade i to mi nekako podsjeća na to što god bude loše. Naprimjer, Izraelci su bili u babilonskom ropstvu i oni su na kraju izašli iz tog ropstva i što god bude loše u našem životu, jednostavno jednog dana ćemo se spasiti i neće toga više ničeg biti. Pa najviše ću pamtiti Davida koji se borio protiv Golijata. Golijat se rugao Bogu, a David se je hrabro stao ispred njega i nije se bojao svoje vjere jer se uzdao u Boga i nadam se da se ja nikad neću prepasti svoje vjere i otići od Boga, te da ću se boriti protiv ruganja. Ana, koji dio naučnog gradiva ćeš uvijek pamtiti? Uvijek ću pamtiti sadržaj koji smo učili o proroku Jeremiji, zato jer je on bio patnik zbog istine. Njega ljudi nisu voljeli jer je on uvijek propovijedao nasilje i propast, te je ljude poticao da zaborave na, i da ne čine grijehe i da ne budu bezbožni. Također možemo vidjeti i naučiti da je on zapravo poticao ljude da govore istinu, koliko god ona bila bolna za čovjeka, te da ne odustajemo kad govorimo istinu, jer nažalost mnogi ljudi ne vjeruju onomu čemu mi govorimo. A meni najinteresantniji bio prorok Jona, zato što evo ja sam se ove godine krizmala i prorok Jona je pobjegao od Boga i mislim da će nažalost mnogi krizmanici isto tako pobjeći od Boga. Ja se nadam da neću biti jedna od njih i nadam se da ću ostati vjerna Bogu. Te nadam se da ako netko i pobjegne, da će ga Bog vratiti k sebi kao što je vratio Jonu. Uz učenje, trud i rad, neizostavan dio njihove svakodnevnice je molitva. Sveti Josipe, ti brižni i sretni hranitelju najsvetijeg djeteta, kojemu si bio djevičanski i zakonski otac, budi i meni duhovni otac. S radošću ti se posvećujem i stavljam pod tvoju zaštitu. Od sada te smatram svojim ocem i zaštitnikom, a ti mene smatraj svojim djetetom i daj da osjetim djelovanje tvog zagovora i ljubavi. Zato mi izmoli milost obraćenja i ustrajnosti u dobru. Daj da budem dionik tvojih kreposti. Sačuvaj u meni iskrenu i trajnu vezu s Bogom, duševni mir, duboku poniznost srca, savršeno slaganje s voljom Božjom. Izmoli mi strpljivost u poteškoćama, čvrsto povjerenje u providnost Božju, a iznad svega goruću ljubav prema presvetim osobama Isusu i Mariji, neokaljane njegove majke. O mili, blagi, strpljivi i ponizni sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran otac. Amen. Sveti Josipe, moli za nas. Blaženi Alojzije Stepinče, moli za nas. Blaženi Karlo Akutis, moli za nas. Sveti Ivane Pavle II, moli za nas. Svi sveci koji se spominjete u vjeronaučnoj olimpijadi, molite za nas. Učenici osnovne škole Antuna Augustinčića u Zaprešiću već niz godina postižu odlične rezultate na natjecanjima iz vjeronauka. Stoga uspjeh Ane, Laure, Paule i Eve nije iznenadio njihovu ravnateljicu. To je jedno veliko priznanje školi, jer imati takve olimpijce zapravo u školi je veliki ponos za cijelu školu, za učitelje, za učenike, i to je nešto s čime se svakako ponosimo i na našeg mentora Iliju Nikolića i na naše učenice. A za mene osobno to je onako jedan poseban osjećaj,
kada znate koliko su djeca uložila truda, kada znate koliko je mentor uložio truda, kada znate što smo sve prošli kroz ovu školsku godinu i prošlu, dva potresa, korona, doista je bilo stresno, međutim, evo, uz Božju pomoć bih rekla i trud i vjeru mentora i u svoje učenice u Boga, ja mislim da su upravo zato ovakvi rezultati fantastični kakvi jesu. Ovi odlični rezultati zalog su blistave budućnosti, ali i poticaj drugim učenicama i učenicima da budu marljiviji i još bolji. Mogu doista biti na primjer svim učenicima jer pokazuju kako bez obzira na situaciju i ono što se oko nas događa, ukoliko se trudimo, doista možemo postići odlične rezultate i biti na primjer drugima. I mislim da to i sva djeca vide. Ono što mi u školi imamo je da nagrađujemo takvu djecu. Mislim, svugdje se djeca koja su uspješna nagrađuju, pa tako i naša škola, tako da na kraju nastavne godine oni dobiju nagradu od škole i od grada Zaprešića upravo za svoje uspjehe i sav svoj trud koji su napravili. Mislim da je to vrlo važno. Važno je poticati djecu, važno ih je nagraditi i važno je da su oni primjer i drugima. Osim primjerom izvrsnosti u znanju, djevojke svjedoče kako je Gospodin u središtu njihovih života, a s njim je sve moguće. Iznad svih, Gospodin! Evo, čuli smo Zlatne olimpijke. Kako je bilo pripremati ih, motivirati za učenje? Pa nadareni učenici su uvijek jedna velika motivacija. Uistinu sam zahvalan dragome Bogu da evo mogu imati tu priliku, znači već gotovo 20 godina sa takvom djecom surađujem, radimo. Tako da oni su sama po sebi jedna velika motivacija. Naravno da mi osmišljavamo različite načine kako motivirati prije svega sebe iznutra, pa tako da stvaramo evo tu jednu klimu duhovnog prijateljstva, zajedništva. Nećemo sad sve otkrivati, ali radimo na tome da evo prije svega meni je jako bitno, jako važno da se ugledamo na život prvih kršćana. Pa čak im nekad znam pročitati taj odlomak iz Djela apostolskih gdje im govorimo ta četiri stupa naše vjere, molitva, euharistija, zajedništvo, bratska ljubav, međusobno pomaganje. Tako da evo idemo na tom tragu, gle kako se ljube, gle kako se poštuju. I sviđa mi se najviše u vjeronaučnoj olimpijadu što se tu njeguje crkvenost. Pojedinac ne može toliko sam bez zajednice i tu već oni, možemo reći, od malih nogu uče se tom zajedništvom, tom duhu, kako pomoći drugome da bi i sam mogao doći do nekog dobroga rezultata. Tako da, evo, služimo se različitim tim metodama, pokušavamo, evo, naravno da treba pratiti i ritam njihovog učenja i škole, da na neki način škola tu ne trpi, ali to su marljivi učenici koji osim vjeronaučne olimpijade imaju i neke sportove koje treniraju. Tako da mogu reći uz dobru organizaciju, naravno bitni su i roditelji, da se sve to može lijepo posložiti i kad tad onda dođu i rezultati na vidjelo. Važno je spomenuti kako vjeronaučna olimpijada svoje ishodište ima u katoličkom listu za djecu, Malom koncilu Maku, koji je u svoje redovite vjeronaučne kateheze od godine 1973. organizirao cijelu seriju vjeronaučnih olimpijada i kvizova. Danas je vjeronaučna olimpijada službeno osnovnoškolsko i srednjoškolsko natjecanje iz vjeronauka i djeluje više institucija. Pa recite nam više. Pa evo, rado se sjećam s jednim velikim poštovanjem Don Luke De Polo, koji je uistinu, možemo reći, posio jedno prekrasno sjeme, upravo kao što ste rekli, Maloga koncila. Ovom prigodom zahvaljujem se za sve vjeronaučne olimpijade Glasu koncila, koji nas uvijek prati, tako što izvještava pogotovo sa državnog natjecanja, ali isto tako oni daju i prekrasne nagrade.
Tako da, evo, uistinu oni su uvijek uz nas, uvijek s nama, rado su s nama, tako da jedna velika njima hvala. Ali zapravo vjeronaučna olimpijada kreće tamo u jubilejskoj 2000. godini, gdje su se prvo kroz 5 godina natjecali u kategoriji samo osnovne škole. A onda 2005. godine pridružili su se i srednjoškolci, tako da je to sad jedna, ajmo reći, cjelina obrazovnog sustava što se tiče našega vjeronauka. I evo, svaki puta naše državno povjerenstvo, koje se sastoji od svaka biskupija, odnosno nadbiskupije, daje svoga jednoga člana, tako da unutar tu imamo 20 osoba koje predstavljaju državno povjerenstvo i tu su također kolege i kolegice iz državne agencije. Evo, oni imaju zadatak da nam na neki način donesu građu, da odaberu temu koja nije uvijek, možemo reći, lagana izdvojiti od mnoštva ponuda, ali mislim da oni to kvalitetno i dobro rade, tako da su uvijek zanimljive teme, aktualne teme. Evo, ja se dobro sjećam, 2010. bila je jedna tema koja je mene bila onako pri srcu, a to je naš blaženi Alojzije Stepinac, Katolička crkva i znanost. Upoznavali smo grko-katolike. Kada smo mi 2018. godine postali državni prvaci, bila je tema ekumenska, kršćani na drugi način. Prošle godine smo upoznavali Svetoga Vinka sa svim, možemo reći, njegovim karizmama, odnosno sa svim onim udrugama, pogotovo vjerničkim, laičkim, a i redovničkim, koje je on posijao, tako da su do sada naši vjeroučenici puno toga lijepoga mogli naučiti. Izdvojio bih i prosjačke redove, osnivače prosjačkih redova Svetoga Franju, Svetoga Dominika. Prije 2 godine upoznavali smo svece, radosne svjedoke Evanđelja s ovih naših prostora, Katoličke crkve u Hrvata, naše svece, naše blaženike, ili one za čiji se vodi postupak beatifikacije i kanonizacije. Ove godine naše državno povjerenstvo izabralo jako aktualnu temu, sveti Ignacije Loyola, tako da ćemo, evo, imati priliku upoznati stvarno Isusovce. Oni na ovim našim području djeluju jako dugo, tako da nas to sve veseli. Evo, možda ćemo posijati i neko sjeme, tako da ćemo dobiti i nove Isusovce. Da, evo, spomenuli smo, vjeronaučna olimpijada je ekipno natjecanje, 4 učenika i vjeroučitelj mentor. Koja je još posebnost tog natjecanja? Tko može sudjelovati? Pa evo, mogu sudjelovati učenici u osnovnoj školi od 5. do 8. razreda. Znači, njih je 4 zajedno sa mentorom. Što je tu važno naglasiti? Važno je naglasiti, evo, da prvo ide to školsko natjecanje gdje unutar jedne škole vjeroučitelj odabere, primjerice ja odaberem negdje oko 10, 8, 7 djece i evo onda oni se međusobno natječu. Kada dođe vrijeme tam negdje 12. mjesec i kada moramo već prijaviti svojim katehetskim uredima djecu, onda izdvojimo 4 djece koje su na tom školskom natjecanju postigli stvarno najbolje rezultate i onda oni svoju školu predstavljaju na županijskom. Pobjedničke ekipe direktno se plasiraju na međužupanijska natjecanja. E sad, postoji jedan kriterij, a to je još jedan kriterij izvrsnosti, gdje i onda na ta međužupanijska ili na državna natjecanja neke ekipe koje su osvojile jako, jako puno bodova također budu pozvane. Što bi bilo još dobro tu naglasiti, na samom natjecanju, evo, oni pišu testove. Na županijskom natjecanju uvijek je moguće osvojiti 400 bodova. Sad kada je, evo, bila ova situacija, oni su samo pisali testove, ali da je uobičajeno, onda bi oni na međužupanijskom, evo, imali tombolu, a poslije bi došlo
došla još jedna prekrasna igra koja se zove Tko želi biti Isusov milionak, gdje evo, svaki učenik ima dva pitanja. Jedan učenik odgovara za jedan bod, drugi za dva, treći za tri i četvrti za četiri. S tim da ima jedna posebnost, a to je ako evo, neko malo zapne na nekom pitanju, onda ima pomoć zovi čokera. Tako da opet tu dolazimo do onog ekipnog pomaganja gdje jedni drugima pomažu, tako da tu oni dobiju jedno ohrabrenje. Da, evo, to je ono što važno što svakako želimo reći, kako u konačnici cilj vjeronaučne olimpijade je cjelovitost osobe. Dakle, i znanje, i informacija, ali i formacija. Pa znanje je jako bitno, kako na svim područjima života, tako i na duhovnosti. Ali ovdje mi se nekako sviđa što oni preko vjeronaučne olimpijade mogu otkrivati duhovne vrijednosti. Vrijednosti znamo da su danas nekako poljuljane i nešto što je zapravo dobro, govori se da je loše, nešto što je loše, govori se da je dobro. A oni preko uzora, preko svetih osoba, preko blaženika, svetaca, preko nekih ljudi koji su ostavili sveti trag, oni mogu puno toga lijepoga, dobroga naučiti. Jer naučna olimpijada koja je ove godine nazvana Biblija pisana riječ, mogli su puno toga lijepoga otkriti preko svetoga Jeronima. Koliko je sveti Jeronim ljubio Božju riječ, koliko je razmatrao nad Božjom riječju, što je sve preveo. Tako da oni tu mogu puno toga dobroga, možemo reći, pohraniti za svoj život. Lijepe su te nagrade. Puno je toga lijepoga što oni mogu dobiti. Međutim, ja mislim ono što oni posiju u sebe, čak neki moji bivši olimpijci znaju mi reći da neke teme koje su jako kvalitetno usvojili, da u srednjoj školi kod nekih drugih čak predmeta dobro prolaze. Znači, to im znanje, možemo reći, za cijeli život ostaje. Da, evo, to sam vas htjela pitati. Već 20 godina imate iskustvo odlazaka na vjeronaučne olimpijade, pripreme učenika. Zasigurno postoji primjer učenika kojima je upravo vjeronaučna olimpijada bila ta jedna točka važna u njihovom sazrijevanju, bilo intelektualnom, bilo emocionalnom, bilo duhovnom. Ima jako puno dobrih primjera u radu sa takvim učenicima. Evo, ja bih izdvojio jednog svoga učenika, Tvrtka Tunjića, koji je dva puta bio na državnom natjecanju, koji je dva puta osvojio treće mjesto u državi. Na međužupanijskom natjecanju bio je proglašen najboljim učenikom Zagrebačke nadbiskupije. Te uspjehe koje je on ostvario, to je njemu bio stvarno jedan veliki podstrek za dalje. Evo, Tvrtko danas studira jedan malo zahtjevni studij i vidim da ide jako, jako to sve dobro. Tako da je vjeronaučna olimpijada, to su mi njegovi roditelji posvjedočili, rekli da su puno toga dobroga u Tvrtku primijetili zahvaljujući vjeronaučnoj olimpijadi. Ove godine vjeroučenici su pokazali svoje znanje o temi Biblija pisana Božja riječ. Najbolje rezultate pokazale su sljedeće ekipe. U kategoriji osnovnih škola prvo mjesto je osvojila osnovna škola Antuna Augustinčića iz Zaprešića, druga je osnovna škola Lotrščak iz Zagreba, a treće plasirana je osnovna škola Mate Lovraka iz Nove Gradiške. U kategoriji srednjih škola prvo mjesto pripalo je Isusovačkoj klasičnoj gimnaziji u Osijeku, drugo plasirana je srednja škola Ivana Meštrovića iz Drniša, a treće mjesto zauzela je 15. gimnazija iz Zagreba. Zlatne olimpijke vjeronaučne olimpijade i za emisiju Izdvojeno pokazale su svoje znanje. Pogledajmo. Olimpijke, puno toga ste lijepoga usvojile, pa bi bilo evo dobro da malo i pokažete to svoje znanje. Imamo odnos znanosti i vjere. Pa koja pitanja o stvaranju svijeta postavlja znanost, a koja vjera? Znanost postavlja pitanje kako i kada, a vjera postavlja pitanja zašto i čemu. U Bibliji na mnogim mjestima prisutan je grijeh, počevši od prvog grijeha Adama i Eve, zatim prvo ubojstvo, Kain ubija brata Abela. Što je uzrok, korijen grijeha u Bibliji? Biti kao Bog.
Koje je drugo ime za oholost? Ima puno imena, a to su bahatost ili arogancija, umišljenost ili osjećaj veće vrijednosti, samodostatnost ili nitko mi ne treba, nepriznavanje Boga, podcjenjivanje, izrugivanje i ponižavanje drugoga. U Bibliji smo naučili o drugim kulturama, pa čak i o graditeljstvu. Što su zigurate? Zigurate su visoke terasaste građevine koje su gradili stari narodi na istoku. Laura, što znači ime Abel, a što znači Kain? Ime Abel znači dah ili ispraznost, a Kain znači steći. Možeš nam nabrojati imena patrijarha, odnosno Jakovljevih sinova? Dakle, patrijarsi su Abraham, Izak i Jakov, a Jakov je imao 12 sinova i to su Ruben, Šimon, Levi, Juda, Dan, Naftali, Gad, Asher, Isakar, Zebulun, Josip i Benjamin i od njih je poteklo 12 plemena Izraelovih. Evo, danas ljudi jako robuju raznim idolopoklonstvima. Što zapravo znači riječ, pojam idol? Idol je kip, predmet ili slika kojemu se pripisuje božanska moć. Proroci su se borili protiv različitih idolopoklonstava. Koji je prorok želio iskorijeniti idole iz svoga naroda, a zaštitnik je jedne naše nadbiskupije? To je prorok Ilija i zaštitnik je Đakovačko-osječke nadbiskupije, pa i Bosne i Hercegovine. Koji je prorok nazvan starozavjetni evanđelist? Prorok Izaija je nazvan starozavjetni evanđelist. A prorok Nade je? Prorok Nade je Ezekiel. Današnji ljudi, evo, potrebni su socijalne zaštite, odnosno nad njima se evo često izvršava socijalna nepravda. Pa koji se prorok borio za socijalnu pravdu među ljudima u ono vrijeme? Prorok Amos. Kako se zove bula s kojom je Papa Franjo otvorio izvanrednu godinu Božjega milosrđa? Zove se Miseri Cordia Evultus. A koji je prorok bio vezan za Božje milosrđe? Prorok Jona je bio glasnik Božjeg milosrđa. Laura, što znaš o židovstvu? Evo, oni su naša starija braća u vjeri, puno toga smo od njih naslijedili iz Starog Zavjeta, pa što znaš već o njima? Židovstvo je najstarija monoteistička religija i dakle zanimljivo mi je to što su dobili ime po nazivu judinog plemena, znači judaizam, i zanimljivo mi je to što obdržavaju 613 zapovjedi koje su sadržane u Tori. Djevojke su pokazale zavidno znanje, a nagradno putovanje na Korčulu silno ih veseli. Jedva čekam da idemo na Korčulu jer ćemo se zabavljati, upoznat ćemo druge ekipe i opustit ćemo se napokon od svog silnog učenja i rada. Tako, jako se volim kupat i drago mi je što su nas nagradili. Nikad nisam bila tako dugo u nekom samostanu, tako da se nadam da će biti zanimljivo, možda malo čudno na prvu. I nadam se da ćemo se odmoriti. Na kraju susreta s nama su podijelile najdraže biblijske citate, ali i uputile prigodne poruke. Izaija je govorio o novom spasitelju koji će doći u njihov narod i on ga je nazvao Emanuel, a Emanuel znači Bog s nama. Ljudima je nemoguće, ali ne Bogu, ta Bogu je sve moguće. Meni je bilo lijepo to što je Isus svima govorio, ne boj se, samo vjeruj, i on jednostavno od nas traži samo našu vjeru i po našoj vjeri će se ispuniti sve naše molitve. Meni su najdraža blaženstva i najdraže blaženstvo mi je blago ožalošćenima, oni će se utješiti zato što mislim da će oni pronaći svoj mir u Kristu. Evo, čuli smo Zlatne olimpijke, ovo je vaša već druga pobjeda na državnom natjecanju iz vjeronauka. Što vas osobno motivira? Pa evo, već sam rekao da me stvarno motiviraju nadarana djeca, tako da ta motiviranost, možemo reći, proizlazi upravo preko toga našega druženja, zajedništva. Kada ja vidim takvu djecu koja i mene na neki način znaju pogurati, jer naravno da svi mi imamo i druge obaveze. Međutim, kad vidim da su oni, ajmo reći, jako zagrizli, onda me to jako motivira, onda pokušavam evo dati sve od sebe,
ali ova vjeronaučna olimpijada, možemo reći, polučila je tako lijepi uspjeh zato što smo svi jedni druge motivirali. Njegovali smo taj duh zajedništva, ušli smo i u 30-dnevnicu Svetome Josipu, molili smo da nam, evo, dragi Bog pomogne da spusti svoj blagoslov na nas. Tako da, evo, ta motiviranost, možemo reći, proizlazi iz molitve, iz, možemo reći, Euharistije, Svete mise, gdje mi, evo, važno mi je, i to treba naglasiti, da ta djeca koja idu na vjeronaučnu olimpijadu, da oni živo žive svoju vjeru. I to je onda temelj, a onda iz tog temelja možemo graditi onda i neki veći uspjeh. Tako da ta motiviranost je jako važna, možemo reći, u svemu što god čovjek čini i radi, da ga treba nešto pokretati, ali ja vjerujem, evo, da nas sve pokreće Duh Sveti kojemu se i molimo. Da, evo, zaista lijepo je vidjeti i čuti o učenicima koji žele slijediti Gospodina, koji marljivo uče, no svjesni smo činjenice kako djeca i mladi usvrkos tome što su upisali vjeronauk u školi ne odlaze na svetu misu, pogotovo nakon krizme. Kako vi gledate na tu zbilju? Pa mene to jako žalosti kao vjeroučitelj, ali ne samo mene, nego i sve moje kolegice i kolege. Znam koliko se vjeroučitelji u školi trude i koliko im žele prije svega približiti župnu zajednicu, odnosno sakramentalni način života, i da to boli svakoga vjeroučitelja. Međutim, imamo svijetle primjere, imamo dobre primjere. Evo, i ovi naši olimpijci po cijeloj Hrvatskoj su jako dobri primjeri gdje sa svojim mentorima kvalitetno rade. Moje olimpijke, da ih opet pohvalim, rado sudjeluju u župnoj zajednici, pjevaju, čitaju. Evo, to je sve jedan hod u vjeri, ali isto tako mogu reći da neki krizmanici koji, nažalost, evo, znaju, ja bih rekao, privremeno napustiti, možemo reći, svoju župu, ali vrate se oni, kad tad se oni vrate, jer shvaćaju vrijednosti života, vide u ovome svijetu što im se sve nudi, ali na kraju 8. razreda ili tam pred kraj, moji osmaši meni znaju pisati esej. Tako im ponudim 3 teme. Zašto sam išao na krizmu, tko je za mene Isus Krist, Duh Sveti, Crkva i ja. Kroz 10 godina skupio sam jako kvalitetne eseje. Čak bi volio možda čak i izdati neku publikaciju vezano za to. Ali evo, za ovu emisiju donio sam jedan svijetli primjer jednog moga učenika koji se nedavno krizmao. Zove se Antun Šarić. Dolazi stvarno iz jedne obitelji koja, evo, njeguje vjeru, molitveni život, crkveni život, i jako sam sretan da je moj Antun, ali ovo je samo jedan, ima ih jako puno kvalitetnih koje sam izdvojio. Pa evo, ja ću samo pročitati Antunove misli i vjerujem da će se naši gledatelji malo i začuditi kako jedan osmaš tako duboko razmišlja. Često sam sam sebi postavljao pitanje zašto sam uistinu išao na krizmu. Zbog roditelja ili možda zato što je to na neki način običaj u našoj obitelji. Razmišljam i dalje o tome i mislim da je jedini pravi odgovor zbog sebe. Jer krizma nije nešto što treba samo rutinski odraditi, dođe i prođe. Krizma je jedan temelj našeg vjerskog života. Jedna odgovornost prema Bogu. Krizma je za mene obećanje Gospodinu da sam spreman biti vjeran i kada je sve super u životu i kada ne ide onako kako bismo mi to htjeli. Ali tada, kada je najteže, treba čvrsto primiti svoj križ i dalje hrabro uz Duha Svetoga koračati kroz život. Od malena idem u crkvu nedjeljom,
ali tek nedavno krenuo sam ići na svetu mismu zbog sebe, zbog toga što želim biti gospodinov sluga, zbog toga što želim pokazati gospodinu da mi je uistinu stalo do njega. Svjestan sam da bez gospodina ne mogu živjeti, bez njegovog blagoslova jednostavno ne ide. Prelijep je osjećaj kada znaš da te gospodin u svakom trenutku voli, da je u svakom trenutku tu za tebe. Ljudi često okrenu leđa Bogu, ali Bog čovjeku nikada. Zahvalan sam Bogu na svakom trenutku mog života. Znam da nisam uvijek najbolji vjernik i da ne zaslužujem često biti nagrađen od gospodina, ali uistinu se trudim biti što bolji i nastojim svakim danom biti sve veći vjernik, na kraju krajeva sve veći čovjek. Da, evo. Čovjek ne znam što bi rekao. Puno puta, a ne samo ja, nego i moje drage kolegice i kolegi, smo doživjeli ovo. Preko različitih sastava, kada oni otvore, možemo reći, sva malena srca, izlaze ti biseri, izlaze te dragocjenosti iz njihovog srca, tako da ne smijemo ukloniti duhom kada gledamo našu djecu, mlade. U njima ima toliko toga lijepoga i dobroga. Naravno da oni trebaju i kvalitetne vjeroučitelje, učitelje, kvalitetne roditelje koji će skrbiti, koji će brinuti uz njih, tako da ja vjerujem u mlade. Vjerujemo i mi u mlade. Evo, i možda na samom kraju da vas pitamo, gospodine Nikoliću, evo, vi ste obiteljski čovjek, vjeroučitelj, trajni ste đakon, predsjednik udruge Stepinčeva Oaza mira. Kako se te zbilje isprepliču u vašem životu? Ima li suglasja? Pa naravno da ima. Broj jedan je obitelj. Evo, iz obitelji svi krećemo, pa tako i ja. Sigurno da ovo sve što ste nabrojali, da ne bi mogao ništa postići bez svoje obitelji, bez svoje supruge, bez svoje djece, koji su mi čvrsti oslonac uvijek bili i koji jesu. Tako da im i ovaj put se zahvaljujem. Zahvaljujem se našoj ravnateljici Danijeli Ađejević, koja nam je zajedno sa razrednicima, profesorima, učiteljima bila velika podrška. Tu je i neizostavni naš župnik, zaprešički dekan Ivan Frkonja, gdje nam evo uvijek ustupa naše župne prostorije za olimpijke. Naravno, bez roditelja ne bi mogli ništa postići, tako da i ove godine zahvaljujem se svim roditeljima koji su bili uz nas, vjerovali, s nama molili. Tako da, evo, kad se sve to nekako poslože, sve te duhovne kockice, onda dođe i do ovakvog lijepoga rezultata. Znači, obitelj je sve, sve iz obitelji kreće, tako da, evo, i vaša televizija, Laudato TV, je obiteljska televizija. Radosni smo, evo, što možemo upravo preko Laudato televizije, evo, pokazivati ovakve svijetle primjere. Gospodine Nikoliću, hvala vam na dolasku i želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama. I ovom prigodom želim zahvaliti svim vašim gledateljima ovoj obiteljskoj televiziji. Moji pozdravi idu prema našem dragom Zaprešiću, prema osnovnoj školi Antuna Augustinčića. Pozdravljam sve profesore, ravnateljicu, sve učenike, buduće olimpijke, olimpijce. Pozdravljam našu župu, našega župnika i pozdravljam dakako na poseban način naše zlatne olimpijke i njihove obitelji. Poštovani gledatelji, pri kraju emisije pogledajmo pregled vijesti dana. Sveta misa zahvalnica povodom završetka 352. akademske godine Sveučilištu Zagrebu slavljena je u Župnoj crkvi Svetog Petra Apostola u Vlaškoj, koju je predslavio pomoćni biskup zagrebački monsignor Ivan Šaško, uz koncelebraciju dekana KBF-a prečasnog Josipa Šimunovića te drugih svećenika. U svojoj propovjedi biskup Šaško kazao je kako od apostola Pavla učimo gdje leži istinska snaga.
Trebamo poniziti sebe da bi druge uzvisili. To je moguće ako je u srcu jednostavnost i čistoća, bezazlenost i iskrenost, kako prema Kristu, tako prema ljudima. Sveučilište jest ozračje samozatajnosti, služenja, puno poniznosti, ali i raznih samodopadnosti u kojima sadržaj lako bude prekriven lažnim dojmovima. U konačnici je važno znanje povezano s ljubavlju, ne dojam. Pavlovi su protivnici retoriku sveli na umijeće uvjeravanja bez obzira na istinu. To obilato danas koriste i određeni mediji, i političke stranke, i gospodarski subjekti, ne mareći ni za istinu, ni za ljubav, ni za sadržaj. Tako jača ignorancija povezana s arogancijom. Protekla akademska godina bila je prepuna izazova, prvenstveno zbog pandemije COVID-19, ali i razornih potresa koji su oštetili mnoge sveučilišne objekte. Bila je zahtjevnija puno nego bilo koja druga, jer imali smo dvije kušnje, bih rekao, i pandemiju, ali poslije toga i potres. I onda još ponovljeni potres u Petrinji, koji je utjecao isto na naše fakultete tamo. Imamo tamo i u Sisku i u Petrinji, učiteljski i metalurški. I zapravo danas se upravo, iako je tradicionalno, ima ova misa zahvale Bogu posebno značenje, da zahvaljujemo da smo uspjeli prebroditi tu tešku godinu, ali moram reći uz samopouzdanje, uz vjeru u sebe, uz zajedništvo, uz ljubav prema svima nama, bližnjima, studentima i profesorima, mi smo to prevladali. Zahvaljujući i našem znanju, naravno, ali bez jednog zajedništva ne bismo uspjeli. Pa svakako pandemija COVID-19 i potresi koji su zadesili grad Zagreb u 2020. godini ostavili su isto i ožiljke i na akademskoj godini i Katoličkog bogoslovskog fakulteta sveučilišta u Zagrebu, jer nismo imali ono kao uobičajeno predavanja, nego smo imali takozvano hibridno, gdje su pola godine je bilo u predavonicama, pola je pratilo online. Zapravo to uvijek i uvijek smo čekali evo, kada i na koji način da što bolje možemo odraditi zapravo sve one zacrtane ciljeve koje smo imali u ovoj akademskoj godini. Budući da se i naš Katolički bogoslovni fakultet sveučilišta u Zagrebu nalazi u onom užem centru grada Zagreba koji je dosta nastradao u potresima, pa kako je planirano, ako dragi Bog da, trebali bismo sljedeću akademsku godinu malo izaći iz naših prostorija i naše zgrade, dokle se ona ne obnovi. Dakle, malo ćemo biti negdje primjerno podstanari, još ne znamo gdje je točno, tako da će i ta sljedeća akademska godina itekako biti izazovna. Dakle, sve organizirati cijelu nastavu, osim toga i voditi obnovu zgrade fakulteta koja je sada u Vlaškoj 308. Naglašeno je i to kako je KBF uz Pravni i Filozofski fakultet jedan od triju utemeljitelja Zagrebačkog sveučilišta, a njegov doprinos bio je nemjerljiv u razvoju i napretku znanosti i obrazovanja u cijeloj našoj domovini. Glazbena škola Zlatka Balokovića proslavila je 50. godišnjicu svoga osnutka. Tom je prigodom predstavljena i monografija, prvi trajni zapis o glazbenoj školi. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo danas sudjelovati na ovom skupu povodom predstavljanja monografije, a povodom 50. obljetnice glazbene škole, ali ujedno i 125. obljetnice rođenja Zlatka Balokovića, jednog od najvećih violinista početka 20. stoljeća. Ovo je jedan veliki, veliki događaj za našu glazbenu školu, a mislim za općenito za kulturu, umjetnost i obrazovanje kod nas, a pogotovo umjetničkim školama. Sastavljanje monografije bio je dug i nimalo jednostavan proces. Ono što moram reći je zapravo da je monografija nastala sinergijskim djelovanjem svih nastavnika, učenika i roditelja,
jer su nam zapravo dali svoj doprinos, znači svatko od njih na svoj način, dajući nam svoje materijale, videozapise, fotografije itd. kako bismo kolegica i ja zapravo mogle rekonstruirati čitavo u ovu 50-godišnju povijest škole. Ozbiljnost pristupa i koncepcije odaje već sama dispozicija ove knjige od gotovo 200 stranica enciklopedijskog formata. Nakon uvodnih riječi ravnatelja škole i urednice monografije, predstavljeno je osnivanje i povijesni razvoj škole te djelatnost i ustrojstvo svih njezinih 9 odjela. Zatim slijedi 15 stranica o neskrivenom duhu genija koji lebdi trajno nad ovom školom, Zlatku Balokoviću, u obliku prikaza njegova životopisa, umjetničke karijere i humanitarno-filantropskog pa i političkog djelovanja. U vremenu korona krize, glazbena škola Zlatka Balokovića susrela se s mnogim izazovima, kao što je nastava na daljinu. No, unatoč svemu, djeca i glazbeni pedagozi odlično su se snašli u novonastaloj situaciji. A glazba je zasigurno danas najznačajniji i neverbalni i verbalni način komuniciranja među ljudima, pogotovo među mladima. Naše sustavno odgajanje glazbeno obrazovanje djece je u stvari odgoj glazbom, ne samo glazbeno obrazovanje kao usmjerenju profesionalnom, već stvaranje buduće publike i obrazovanje budućeg humanog čovjeka odraslog. Budućnost je sigurno divna. Budućnost nam nosi puno toga lijepoga. Konačno, naši učenici nam se uvijek vraćaju, a vraćaju se čak i u obliku naših kolega. Tako da je to, mislim, najveće poslanje nas glazbenih pedagoga kojima odgoj glazbom predstavlja poslanje. Ne samo poziv, nego poslanje. Između Vran planine, Ljubuše i povijesnog Liba smjestila se župa Srca Isusova Kongora. Najmlađa je župa u Tomislavgradu, bogate povijesti, čvrste i ustrajne duhovnosti svojih vjernika koji se redovito utječu presvetom Srcu Isusovu. Toliki župnici prije mene, znači, obavljali su pobožnost prvih petaka, znači na različite načine. Srce Isusovo se svečano slavilo bilo petkom ili znači nedeljom kroz našu povijest. Ja sam došao prije 10 godina, prije ovog korone vremena. Znači, imali smo kroz 9 mjeseci prve petke, gdje su dolazila braća svećenici ispovijedali, potom smo imali uoči, znači, prosvjed Srca Isusova, imali smo devetnicu, znači, gdje bi dolaze različiti propovjednici sa različitim temama, prađivali, znači, kroz to vrijeme. Svijeci se ispovijedao, znači, obavljao pobožnost. U ove posljednje 2 godine, zbog koronavirusa, uveli smo trodnevicu. Kroz 3 dana, znači, slavimo svetu misu, a potom na samo Srce Isusovo imamo i tajnu svetu misu 8 sati, 11 sati kao i danas. Narod, ja mogu reći, ima živu vjeru. S druge strane, i veliku pobožnost prema presvetom Srcu Isusovo. Osim naselja Kongore, župi pripadaju Borčani, Lipa, Mandino selo te Raščani. Osim kršćana, župu bogačuju i vjernici muslimani. Stvarnost ove župe još od nekih prošlih vremena je odlazak na zapad, trbuhom za kruhom. Treba znati da naša župa 320 obitelji, kojima živi bar samo jedan član obitelji, znači ima negdje 1280 župljana, od kojih je nekih 280 u inozemstvu. Tijekom prošle godine, znači, u župi, znači, je živjelo, što se tiče mladih, znači u župi je živjelo 924 točno župljana u 320 obitelji, 49 manje u odnosu na 2019. Što se tiče rođenih i krštenih, znači, imali smo 12 krštenja prošle godine, od kojih je 6 novokrštenika ostalo živjeti u župi, a 6 živi, znači, inozemstvu. Pričešćeno je 6 pričesnika, od kojih 5 živi u župi. Vjenčalo se 7 djevojaka i sve žive iznad župe. Vjenčalo se i 6 mladića, od kojih su 3 ostala živjeti na području župe. Imali smo i 21 umrlu osobu u našoj župi, kojih je 6 živilo izvan župe. Tako da je mortalitet u 2020. župi bio 15 osoba, a natalitet 6 osoba, znači 9 više umrlih nego rođenih. Oni koji ostaju na rodnoj grudi i danas se redovito okupljaju oko svoga župnika i crkve, pomažu oko uređenja dvorišta, nedjeljom ministriraju kod Kristova oltara, aktivan je pjevački zbor i molitvena zajednica, a tu su i vrijedni framaši. Promjena se 28. Ne znam sad točan broj muških i ženskih, uglavnom više ženskih.
Pomažem fratru kako treba, tu smo kad treba liturgija, kad treba čitati, kad treba sređivati okoliš, ovako u humanitarnim akcijama i tu. Imamo i klanjanja i imamo seminare, imamo i duhovno obnovu, imali smo sad u Međugorju. Vremena su se ovdje mijenjala. Odlazilo se, ali i vraćalo, u krilo obitelji i zemlje. Oni koji su u inozemstvo, nerijetko i danas, svoju djecu krste upravo u ovoj crkvi, u kojoj su i sami primili sakramente. Može se ova župa pohvaliti i duhovnim zvanjima. Zahvaljujući braći Franjevcima i pobožnim vjernicima, vjera i hrvatski identitet se sačuvao. Ima nade, ljudi uspijevaju u doći na misu, ostavljaju svoje poslove, dolaze, ispovijedaju se, pričešćuju se, pomažu jednim drugima, tako da dok vidim ove mlade ljude, svećenike koji trude se, rade se, bore se sa svime ovima, ja vjerujem da postoji čista budućnost, da neće biti problema sa našom vjerom, s našim običajem, našim narodom. Nije se narod bojao ni protivničkih zastrašivanja za vrijeme ratova. Iz tadašnjeg župnog stana u Kongori odveden je, a potom i ubijen tadašnji župnik, prvi hercegovački franjevački mučenik Prastjepan Naletilić. No krv mučenika bila je sjeme novih kršćana. Prve sestre dolaze u kolovozu, krajem kolovoza, 31. kolovoza 1990. godine, znači preko 30 godina tu sestre djeluju. Dolaze prve dvije sestre. Jedna je sestra bila rodom Livanjka, druga sestra je iz župe Bukovica, iz Mrkodola rodom. Njih dvije su nažalost obje pokojne. One prve dolaze ovdje, znači 1990. godine, na poziv fra Luke Zorća dolaze sestre, a meni su rekli da ne bi bilo sestara da ja nisam došla u samostan. Jer kad je fra Luka tražio sestre naše, onda je naša tadašnja provincijalka rekla ako se javi jedno zvanje iz ovoga kraja da će poslati sestre. I u tom trenu sam ja, u to razdoblju sam napisala molbu za sestre klijenteljice i onda je ona morala odgovoriti. Tako da mi uvijek kažu da ne bi bilo sestara u Kongori da ja nisam došla. Uzdajući su providnost, narod korača dalje, očekujući, kako je to blaženi Ivan Merz napisao, vječno nepodijeljeno, potpuno posjedovanje presvetog srca Isusova. Hvala Bogu, crkvu jeste, u crkvi su ljudi, slabi, grešni i sveti, a crkvu vodi Duh Sveti. Ni vrata je pakla neće nadvladati. Živit će ovaj narod sa živom vjerom, jer sa svoje strane oslanja se na Krista, na Boga, znači, ali na sebe, na svoju ljudsku slabost. Tako da ova župa ima svoju budućnost, znači zaštićena ljubavlju Sina Božijeg. Pregledom vijesti dana stigli smo do kraja emisije Izdvojeno. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!